Čitanje između redova. Posljednji par dana na nebu imamo snažnu konjukciju između Merkura i sjevernog mjesečevog čvora u znaku blizanaca i ova konjukcija će biti isprećena s jedne strane suncem iz blizanaca u kvadratu sa Marsom iz riba i s druge strane ponovnim kvadratom između retrogradne Venere iz blizanaca i Neptunom iz riba. Kao što smo do sada naučili, Merkur je vezan za riječi, pisanje, komunikaciju, govor, poruke, pisma, vijesti, dokumenta. Sjeverni mjesečev čvor je sve ono što u ovom životu treba da naučimo. Sve ono što nam je novo, nepoznato, kao što je južni mjesečev čvor, sva naša karma skupljena na jednom mjestu i sve ono što smo do sada kroz sve naše prošle živote naučili. Sjeverni mjesečev čvor je direktno vezan za mjesec i sunce, on je glava Maja, koji ima neutaljivu želju za znanjem. On je sve ono što želimo da dobijemo po svaku cijenu, bez obzira na posljedice. On je nezajažljiva potreba za materijalnim stvarima, slavom i počastima. Sjeverni čvor želi da postigne najviše ciljeve, da bude primijećen, hvaljen, cijenjen, poštovan, da ga cijela planeta obožava ako je to ikako moguće. Sjeverni mjesečev čvor predstavlja sve ono što su više kosmičke sile zacrtali da treba da nam se desi u ovom životu, htjeli mi to ili ne. U Đotišu, na primjer Rahu, sjeverni mjesečev čvor je uvijek na neki način vezan sa eklipsama, pa tako se smatra da kada je u konjukciji sa nekom planetom, da on nju pomrači, to jeste da ta planeta počne da djeluje kao da je u sklopu prave eklipse iako nije, te tako njegova konjukcija sa Merkurom itekako pojačava utjecaj viših kosmičkih sila na nas smrtnike. Ovo znači da svaka konjukcija sa sjevernim čvorom donosi privremeno pomračenje u polju natalnog čarta i u simbolici planeta sa kojim ima konjukciju. U ovom slučaju tranzitni Merkur će na neki način biti pomračen i tako Merkur neće imati prilike da baš funkcioniše u skladu sa svojom pravom prirodom i tu može da se pojave određeni problemi, jer baš uz Merkura ovaj sjeverni mjesečev čvor budi u sebi i onu drugu, malo mračniju stranu, stranu koja voli da manipuliše emocijama, informacijama, situacijama. Sjeverni čvor je vladar stresa, strahova, panike, paranoje. On je taj koji nam donosi neočekivane situacije u život, jer on živi na iznenađenje i voli da ih smišlja. Bilo ona pozitivna ili negativna, iako često više budu negativna, jer je njegova priroda malefična. A sve ovo se baš uklapa sa tranzitnom klackalicom, jer s druge strane je upravo sunce iz blizanaca u ratu sa Marsom iz riba, koji itekako pojačava negativnost, kako osjećanja, tako uma i ponašanja, a s druge strane retrogradna Venera iz blizanaca ponovno sklapa napeti aspekt kvadrata sa Neptunom iz riba, pa tako mi plivamo i plivamo i nikako da dođemo do sigurne luke, ali plivajte, budite uporni, uskoro će se pojaviti spas. Sjeverni mjesečev čvor je gospodar iluzija, pa svaka njegova konjukcija umije da zamagli simboliku te natalne ili tranzitne planete. On ruši tabue, on razmišlja van četiri zida, on saznaje i otkriva javno sve tajne i sve to u namjeri da donese prosvjetljenje. Sjeverni čvor je opsjednut sa tim da bude što je moguće više bliže samom Bogu, to jeste ako je moguće i da postane Bog, te će tako ova konjukcija sa Merkurom, za koju smo rekli da u tradicionalnoj astrologiji se i povezuje sa vjerom, itekako će da probije četiri zida i to ne samo naša, već globalno, opšte društveno prihvaćeno, pa možemo da očekujemo puno toga, ne baš prijatnog, da će se dešavati ovih nedjelju dvije i na mundanom nivou. Kada se sada tranzitni Merkur i sjeverni mjesečev čvor budu spojili preko ove konjukcije, s jedne strane komunikacija, govor, učenje, spoznaja, sve vještine koje čovjek može da posjeduje, bit će 100 puta pojačane i istaknute, ali potpuno drugačije od očekivanog. Jer ne treba da zaboravimo da je sjeverni čvor mag, opsjenar koji uživa u slagalicama, testovima, provokacijama, neispitanim informacijama koje od muhe prave slona.
Zbog kombinacije Venere sa Neptunom sve će vući na nešto duhovno, neobično, nedokučivo, emotivno, provokativno i izazovno, a zbog konjunkcije Sunca i Marsa puno će nam volje, snage, strpljenje i upornosti, avale i inata trebati da dođemo do željenog cilja. Ali makoliko obeshrabreni, dolazimo do cilja, jer upravo je to poenta ove konjunkcije između Merkura i Sjevernog čvora, dolazak do istine, odnosno cilja. Sjeverni mjesečni čvor je sličan Jupiteru što se tiče ekspanzije, pa tako uz natalnog Merkura on je planeta koja nema pol, pa je tako vrlo podložna utjecajima sa strane i zbog toga ga sjeverni čvor jako i voli, jer može da radi s njim šta hoće, posebno jer je u znaku svog sjedišta. Donijet će nam period koji će nam ostati duboko urezan u sjećanju. Prava mala eksplozija događaja, ali i svega onoga što je neobično, egzotično, strano, zabranjeno, borba protiv utvrđenih normi, ponašanja i morala, tako da mnogi od nas će se jako teško snaći u ovom periodu, jer po prirodi nisu takvi da idu protiv sistema, sem naravno, ako u samom svojem natalu imaju ovu konjunkciju, onda nema brige za njih, a iz druge strane, klackalica, nepoštovanje zakona i pravila koji ograničavaju i blokiraju i ono što treba i ono što ne treba, puno izazova, smijem li ili ne smijem da to uradim, to će da bude pred nama. Ovo će tako da bude period informacija i situacija koje će i onaj najbrbljivije od nas ostaviti bez teksta, posebno važi za poslovne i financijske situacije, ili pak, ako ova konjunkcija je dobro postavljena u natalu i ima dobre aspekte sa natalnim planetama, također se može očekivati neočekivano, prijatno iznenađenje. Zbog Venere i Neptuna sve će djelovati nedorečeno i dvosmisleno, a zbog Sunca i Marsa imat ćemo utisak da cijeli život prolazi pored nas i da se ništa ne dešava, iako u stvari se dešava, samo mi zbog nestrpljenja ne vidimo da se kockice slažu. Kao što rekoh, utjecaj sjevernog mjesečevog čvora je sličan Jupiteru, on donosi ekspanziju, ali mnogo veću i bržu od usporenog, lijenog Jupitera i mnogi ljudi se teško privikavaju na obim i brzinu razvoja tih nekih događaja, kada ih tranzitni sjeverni mjesečev čvor potkači sa nekim aspektom, posebno naravno konjunkcija kao najjači aspekt, a pošto na sve i sam Jupiter će biti u ovom retrohodu u znaku svog pada gdje je slab, imat ćemo priliku da testiramo sebe, svoje strpljenje i strajnosti i da utvrdimo da li mi smijemo, možemo, umijemo nešto da dobijemo i ostvarimo ili ne. Merkur konjukcija sjeverni mjesečev čvor predstavlja vrlo lukavog prodavca i trgovca koji će vas prevesti žedne preko vode i spontano vas navući da kupite cijelu kuhinju. Iako ste otišli u prodavnicu sa namjerom da kupite samo jednu novu šerpu za sarmu. Može da donese puno petljanja sa dokumentima, dugovima, računima, kvarove ili potrebu da se kupi novi aparat za kuću, ali i pomoć odličnog majstora također, jer ova kombinacija donosi perfektne programere, vješte majstore, kreatore. Merkur, sjeverni čvor, zajedno sa Suncem i Marsom i Venerom i Neptunom mogu nažalost da donesu probleme u domu, posebno sa zdravljem starijih ukućana, jer ova kombinacija nažalost uvećava, to jest ubrzava, razvoj bolesti, posebno kod starih ljudi. Merkur, sjeverni čvor mogu da donesu vijesti iz daleka, želju za promjenom, kupoprodajom nekretnina, relokacijom, a isto tako mogu da donesu i kvarove u domu, vezano za vodu i cijevi, izolaciju, krov, odvod, kvar frižidera ili klima uređaja. Na nekom duhovnom i mističnom nivou, Merkur u konjukciji sa sjevernim mjesečevim čvorom može da donese čudne situacije u kojima se neočekivano dolazi u kontakt sa onostranim, sa duhovima iz drugih dimenzija, a pojačana je želja za divinacijom, magijom, nadprirodnim. Neki vjeruju da je ovo simbolično magijski zapis, pa eto knjiga o ezoteriji, magiji, ritualima, smrti, životu.
Zato se pripazite u ovom periodu na sve ovo, posebno ako se ova konjukcija nađe u drugom, trećem, šestom i desetom polju vašeg natalnog čarta, ili pak ako praktikujete džotiš, sprema vam se velika promjena u životu ako ste u Mahar, Antar, Prati Antar, Daša, Merkura ili Rahua, posebno jer po sideralnom Merkur je u svom sjedištu, a Rahu je tu egzaltiran, što znači full efekat promjena stiže. Astrolog Nevenka Blažik, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.